16. srpnja svetkovina je Gospe od gore Karmel. Karmeličanski red osnovan je u tišini Karmela na Ilijinom izvoru, a o Gospi Karmelskoj puno toga se zna. Međutim, neke stvari detaljnije lijepo je opisala sveta Benedikta od Križa Edith Stein, njemačka židovka filozofkinja koja se preobratila na katoličanstvo i od ateiste postala časna sestra klauzurnog karmelskog reda. Kanonizirana je kao svetica i mučenica i zaštitnica je Europe, jedna od 6 svetaca i svetica. Pa evo što zbori ona i kako je razmišljala i doživljavala Karmel i povijest Karmela. Kaže sveta Benedikta: do prije nekoliko godina nije iz tišine Karmela gotovo ništa prodiralo u svijet. Danas je drugačije. O Karmelu se dosta govori, puno. Osjeća se želja mnogih da saznaju što više o životu iza zidova i rešetki Karmela. To se mora zahvaliti svecima našega doba koji su brzo osvojili, kao na primjer Terezija od djeteta Isusa, u suvremeno doba. Prosječni katolik i općenito čovjek, što on zna o Karmelu? Da je strog, jedan od najstrožih pokorničkih redova, da iz njega potječe smeđiška pular koji povezuje mnoge vjernike svijeta. Na veliki blagdan našega reda Gospe od Karmela blagdan je svetoga škapulara 16. srpnja. Neki ga poznaju barem po imenu i po maloj Terezi, koju također mi nazivamo svetom majkom, koja je također osnivačica bosonogih karmeličanki. Tko malo više zna o povijesti reda, zna zašto se časti i sveti Ilija kao vođa i otac, ali to se smatra legendom, dubokom i drevnom, i zaziva se u molitvama, iako se zna da je on sjenovita i tajnovita osoba iz prapovijesti. Njegov duh po živoj predaji među karmeličanima je djelotvoran. Kaže sveto pismo o svetom ocu Iliji najkraćim riječima ovo: Ilija, tišbijac iz Tišbe, reče Ahabu: živoga mi Jahve Boga Izraelova, komu služim, neće ovih godina biti ni rose ni kiše osim na moju zapovjed. Stajati pred licem živoga Boga, to je naš poziv karmeličanski. Sveti ga je prorok živio prije nas, stajao pred licem Božim jer to bijaše neopisivo blago, zbog kojeg je napustio sva ovozemaljska dobra. Nije imao kuće, stanovao je tamo gdje mu je Gospodin pripravio mjesto u Osami kraj potoka Kerita, u kući siromašne udovice ili po spiljama Karmela. Odjeća pokornička kao u Ivana Krstitelja. On živi s pouzdanjem u skrb nebeskoga Oca. Stoji pred licem Božim i njemu pripada sva njegova ljubav. Revnovao sam gorljivo za Jahvu Boga nad vojskama, i te su riječi urezane u grb karmelskog reda, kao misija, kao misao vodilja. No, pođemo malo dalje kroz povijest. Spomenuo je sveti Ilija i kišu i rosu,
Tako da godine 1251. preskočili smo jedan veliki period života isposničkog na Karmelu u špiljama, jedan siromaški život. I tu se pojavljuje general Reda, Simon Stock, Englez, koji je živio na brdu Karmel. Ukazala mu se gospa i predala mu u ruke škapular. Naša draga gospa od brda Karmela bila je ona koja je svojoj djeci daleko od izvornog zavičaja Reda udjelila taj vidljivi znak svoje majčinske skrbi, ona koja se objavila ili u oblačiću koji je obećavao kišu i kojoj su prorokovi sinovi na brdu Karmel sagradili njeno prvo svetište. Legenda kaže da je Bogorodica rado boravila kod braće pustinjaka i razumljivo da se osjećala privučenom na ono mjesto gdje je od starine čašćena i gdje je sveti prorok živio u istom duhu koji je nju ispunjavao dok je boravila na zemlji. Oslobođena svog zemaljskog, stajala je moleći pred Bogom, njega iznad srca ljubila, zazivala njegovu milost na narod, službenica gospodnja, spremna poslušati svaki njegov nalog, dobijaše njezin život. Kao sinovi prorokovi i braća, najsvetije djevice življaku pustinjački na brdu Karmel. Pravilo koje je tamo doneseno sažimlje cijel život karmeličanskog reda. To znači svaki neka ostane u svojoj ćeliji, razmatrajući o zakonu gospodinovu dan i noć uronjenu molitvu ako nije spriječen nekim drugim opravdanim poslovima. Molitva je uzdizanje pogleda prema licu vječnoga. To možemo postići samo ako je duh potpuno budan, oslobođen iz svih zemaljskih poslova, slasti koji ga opijaju. Tu budnost ne jamči tjelesna budnost. O zakonu razmatrati gospodnje može biti jedan oblik molitve, ako uzmemo molitvu u njenem širom smislu, ako pod bdjeti u molitvi shvaćamo uranjanje u Boga kao što to pripada gledanju Boga, onda je razmatranje samo put tome. Ako smo sjedinjeni s trojedinim Bogom, čiji smo hram, onda njegov duh izvršuje svaki naš čin. Onda to ne znači da gospodina napuštamo ako radimo neki drugi posao vođeni poslušnošću. Radovi su neizbježni tako dugo dok smo podložni zakonu prirode i onome što život od nas ište. Naše pravilo našega reda naređuje zarađivati kruh radom vlastitih ruku. Naša zbiljska svrha življenja je stajati pred licem Božjim. Prelazak iz osame u bučni život zapadnih kulturnih krugova donijelo je redu patvorenje njegovog izvornog duha. Nestali su obrambeni samostanski zidovi samoće, stroga pokora i šutnja, a kroz nezatvorena vrata uvlačila se u red radost razbibriga vanjskoga svijeta. Jedna takva redovnička kuća s ublaženim pravilom je samostan utjelovljenja u Avili, koje je osnovala naša sveta majka Terezija Avilska. Desetljećima je trpjela zbog podvojenosti miješanja u svjetske odnose. Bog nije ostavio na miru nju sve dok nije raskinula verige koje su je sputavale i dok nije praktički ostvarila spoznaju sam Bog je dostatan. Solo Dios basta.
Terezina pisana djela o molitvi, najsavršenijem i životom potpuno prikazanje duhovnog života, predragocjena su ostavština po kojoj njezin duh još i danas djeluje. To je stari karmelski duh, pri čemu ona još jače ističe pod pritiskom onodobnih vjerskih previranja misao o pokori, o pomoći. Treba pomoći službenicima crkve koji ostaju u prvim redovima. I tu ističemo također dragog oca i vođu bosonogog karmeličanina Svetog Ivana od Križa, u kojem se također očituje stari duh pustinjaštva u doslovno pravom smislu riječi. Njegov život ostavlja divan dojam, kao da nije prošao nikakve unutarnje borbe, a znana je njena tamna, njegova tamna noć, duše, tamna noć, duha. Bio je novo izabrano oruđe da bude prethodnicom novo nastalom Karmelu i uči, prenosi duh Svetoga Ilije zajedno sa majkom Terezom Avilskom. Kćeri Svete Terezije, karmeličanke, osnovale su nove samostane, red se proširio po cijeloj Europi. A u tome vrtu procvjetao je jedan posebni bijeli cvjetić, mala Sveta Terezija od djeteta Isusa, koji je osvojio srca ne samo kao čudotvorna pomoćnica u nevolji, nego i kao voditeljica malih duša na putu duhovnog djetinjstva. Mnogi su po njoj spoznali taj put, ali malo je od njih onih koji znaju da on nije neko novo otkriće iz našašće, nego put na koji upućuju životni uvjeti izvornoga Karmela. Mala svetica taj put je slijedila s genijalnom dosljednošću i junačkom otvorenošću sve do kraja svog kratkog ovozemaljskog života. Zidovi samostana opsežu mali prostor, a tko unutar njih želi izgraditi kuću svetosti, mora jako duboko kopati i graditi u visinu zamak duše. Eto, ovo bi bile riječi danas Užežin gospe od Karmela. Mnogo je karmeličanskih duša, mnogo je onih koji su vjerni gospi na oblačku koja se spušta. Za karmeličanku nema u njezinom prosječnom životu nikakve druge mogućnosti da uzvrati ljubav Božju, nego da do kraja ispuni sve svoje svakodnevne dužnosti, sve male žrtve koje do utančine izgrađuju životni i dnevni red njezinoga duha. Iz dana u dan, iz godine u godinu, ona to s radošću prinosi. Sve što od nje traži zajednički život sa osobama koje su drugačije nego ona i koje sve to s osmijehom ljubavi izvršuje. Ne postoji druga mogućnost kad se drugima u ljubavi služi. Tome se pridružuju osobne žrtve koje Gospodin nameće svakoj pojedinoj duši. To je taj mali put, stručak sazdan od malih, neznatnih cvjetića koji se svakodnevno polažu pred presvetim. Možda dugogodišnje mučeništvo o kojem drugi pojma nemaju, a istodobno izvor dubokoga mira, srdačne radosti i vrelo milosti koje uvire u zemlju. Ne znamo kamo, a ljudi do kojih ta milost dospije ne znaju otkud dolazi. Amen.